sinoćne izjave ministra Beroša kojim je potvrdio da se Mirjali Čavajdi na mjesto od zdravstvene zaštite već tjednima pruža institucionalna tortura, samo su nas učinile bijesnima i odlučnijima da danas u 18 sati diljem Hrvatske kažemo dosta. U Osijeku, Sisku, Rijeci, Puli, Zadru, Šibeniku, Splitu, Korčuli i Zagrebu danas u 18 sati kažemo dosta uništavanja javnog zdravstva i ugrožavanja života žena. Dosta laži, izgovora i manipulacija, dosta zlostavljanja, maltretiranja i torture, dosta uskrate zdravstvene zaštite i dosta političkih igara na račun žena. Danas ćemo na prosvjedu svih 9 gradova pročitati i pismo Mirjale Čavajde koje će ona uputiti svima. Jednako tako ponovit ćemo i naše zahtjeve premijeru i ministru zdravstva. Zahtijevamo prekid trudnoće koji je dostupan Mirjali Čavajdi, ali i svim ženama u Republici Hrvatskoj. Zahtijevamo da se donesu hitno smjernice i protokoli u skladu sa smjernicama Svjetske zdravstvene organizacije koji ženama jamče legalan, dostupan i siguran prekid trudnoće. Tražimo da se utvrde kapaciteti i zdravstvenih radnika i javnozdravstvenih ustanova za provođenje postupka prekida trudnoće. Tražimo da se napravi registar onih liječnika koji imaju priziv savjesti. Ove ćemo zahtjeve ponoviti danas u svih devet gradova i nećemo odustati dok se ti zahtjevi ne ispune. Moramo ponavljati dosta je dok god se ti zahtjevi ne ispune i dok svaka žena u Republici Hrvatskoj nema legalan, siguran i dostupan prekid trudnoće, odnosno zdravstvenu skrb za žensko zdravlje. Oni koji svakoj ženi u našoj državi omogućuju zdravstvenu skrb, treba prozivati one koji to ne rade. I svakoj ženi, dakle 100% žena u Republici Hrvatskoj, treba imati osiguranu zdravstvenu skrb. Koliki postotak liječnika će imati priziv savjesti, to je na njima, ali 100% žena mora imati osiguranu zdravstvenu skrb.